je lude, a ti stihovi nekad mogu poslušiti i ko tetovaža. Zna najbolje to ova djevojka koja nam se isto kao i Mate javlja iz Njemačke. Bok Majo, pa kako si? Evo, puno pozdrava od Danijele iz Njemačke. Znam da se već dugo nismo vidjele, ali tetovaže su na mjestu. Prije svega moram ti pohvaliti novu pjesmu, stvarno si me oduševila i glazbom i stilom i zapravo cijelom izvedbom, sve super, sve top, tako da želim ti da i dalje ostaneš prije svega tako svoja, da i dalje daješ taj 100% od sebe, te da i dalje svoju publiku obaraš sa nogu. A mi se vidimo u 8. mjesecu kada ćemo zajedno da lomimo i to ilegalno. To! Da, sa Danijelom već smo pričali ja i ti o Danijeli Perić, ja ju znam kad je stvarno bila ljudi klinka i dolazila na moje koncerte i uvijek je plakala, ko sad te dječica druga što plaću, ona sad više ne plaće, to je sad već ozbiljni komad žene i uvijek bi donijela neki lijepi poklon. Lijepo zapakira, imaš onu djecu koja ti donese ono neku vudu lutku, ono pa ono, okej. Okay. Ali ono uvijek to je lijepo, ili lijepa čokolada, nakitić nekakav, medu, uvijek je ne... I onda se počela ženska tetovirati. Ja sam ja mislila da ona luda. Znaš, takvi su ubili Versačija, nije to Zezancija, ono. Sve se o meni tetovirala, pa ovdje stih, pa ovdje stih, pa ovdje stih. Međutim, toliko je uvijek bila pristojna i fina da sam shvatila da ona nije luda, ona je jednostavno fan. Pa ona ti je toliko puta bila na mom koncertu da ti ja imam osjećaj da ja nju znam cijeli život. A više mi ne govori o svojim tetovažama, nego sam neki dan vidjela da je sad još novu, ima na ruku i istetovirala moj autogram. Tu ima sve stihove od dvije lude. I za moj datum rođenja. Žena je sva ono označena u Maju Šuput. To se zove fan. Ozbiljan fan. A nije luda i neće me roknut s pištoljem, ko ovi Versačija, kužiš, to je ono... A nije Ostanite ljudi ono... Takvi su ubili ovog Lennona. Ono od obožavanja, a nećeš mi dati autogram, ali ova neću.